Hvala svima što ste došli na konferenciju za medije gdje ću govoriti ispred radničke fronte o znači, zakonodavnim prijedlozima koje upućujemo prema vladi u smislu znači, poboljšanja radnih uvjeta radnika digitalnih platformi. Ovdje je s nama i Domagoj Martinić, koji je sindikalni povjerenik novog sindikata zadužen za radnike digitalnih platformi i predsjednik inicijative zajednice dostavljača, pa svakako ću vas uputiti i da slobodno i njega pitate sva pitanja koja su vam zanimljiva, osobito zato što je jučer u ministarstvu održan taj sastanak na kojemu je radnicima prezentirana ta, reći ću, famozna digitalna platforma, odnosno ta je aplikacija koja bi trebala navodno pomoći radnicima. Domagoj će vam moći odgovoriti ukratko zašto je cijela priča bi bila komična, da nije tragična, ajmo to tako reći. Znači imamo potpuno neprihvaćanje da se maknu agregatori iz te jednadžbe, imamo potpuno nerazumijevanje ministarstva prema radnicima i njihovim zahtjevima i stvarno je pitanje na koji način će se ovaj problem riješiti s obzirom na takvo nerazumijevanje ministarstva. No, znači, mi smo ovdje pripremili zakonodavne izmjene i dopune koje predlažemo vladi kao gotovo i jednostavno rješenje koje bi bio neki prvi korak u rješavanju problema radnika digitalnih platformi. Znači, prvo i osnovno su izmjene i dopune Zakona o radu, koje su više manje ono što smo mi i prije donošenja samog Zakona o radu tražili da se izmjeni amandmanima, znači kad je došao zakon na sjednicu u prvom i drugom čitanju, koji sadrži osnovan zahtjev, a to je zahtjev da se agregatore makne kao pravne osobe koje mogu na sebe preuzeti odgovornost koju treba imati digitalna platforma. Znači, ponovit ću, više puta smo govorili, nigdje u Europi ne postoji situacija u kojoj 80% radnika radi preko takozvanih agregatora koji su čisti posrednici posrednika. Svugdje diljem Europe digitalne platforme gube tužbe jer ih se primjećuje i zapravo shvaća kao prave poslodavce radnika, a u Hrvatskoj su dobili jedan poklon od domaće vlade, a to je da dobiju jednog posrednika između digitalne platforme i radnika, čime se digitalna platforma u potpunosti amnestira bilo kakve odgovornosti i nama doslovno, znači, direktor Volta to bez ikakvog skrivanja zapravo priznaje. U svim njegovim izjavama on doslovno govori sasvim otvoreno da je vlada uvela agregatore kako bi njih riješila odgovornosti pravne i bilo kakve druge odgovornosti prema radnicima. Prema tome tražimo da se prije svega, znači, taj članak 221 revidira na način da se digitalne platforme smatra odgovornima i digitalne platforme stavi u poziciju da se ne mogu riješiti odgovornosti, takozvane solidarne odgovornosti i preći ta odgovornost da pređe na agregatore. Još neke stvari koje smo primijetili, a vezane su uz ono što se promijenilo od onda kad smo mi donijeli taj zakon o radu do danas, je vezano uz direktivu o poboljšanju radnih uvjeta digitalnih platformi koja je donesena, ide u prvo čitanje u Europski parlament u prosincu, eto, 2022. godine. To smo nadopunili, dakle, u svojim zahtjevima, a tu se vrlo jasno određuje i još jasnije zapravo definira u kojim slučajevima digitalna platforma je poslodavac. No, ono što je nama važno, mi smo dva koraka iza Europe, nažalost, s ovim zakonom je, znači, da se maknu agregatori. Još je tu nekih članaka koje ovdje neću obrazlagati, podijelit ćemo sam prijedlog i izmjena i dopuna zakona u kojima možete vidjeti da se tu vlada stvarno zapetljala na niz načina, zapravo čitajući tu direktivu o transparentnim i predvidljivim radnim uvjetima, pokušavajući je implementirati na vrlo nespretan način, ali cijelo vrijeme imajući u vidu interese digitalnih platformi. Druga stvar koju tražimo i koju upućujemo u proceduru je, znači, izmjene i dopune Zakona o strancima. Zakon o strancima je u potpunosti, znači, 2021. godine liberalizirao uvoz strane radne snage
čime je ukinute su kvote koje su određivale koliko stranih radnika se može uvesti. Znači, zakonom o strancima je taj proces u potpunosti liberaliziran na način da poslodavac Hrvatskom zavodu za zapošljavanje zatraži famozni test tržišta rada. Hrvatski zavod za zapošljavanje objavljuje oglas za posao, kakav god on bio, znači sa bilo kakvim robovlasničkim uvjetima rada, i ukoliko se ne javi hrvatski radnik, poslodavac ima pravo zaposliti stranog radnika. To je zapravo uvelo mogućnost da se strane radnike dovodi u praktički robovlasničkim uvjetima rada u Hrvatskoj, ali i života, da se razumijemo. Ti ljudi stvarno žive u nevjerovatnim uvjetima. To je naravno dovelo i do ovakvih rasističkih ispada kojima svi svjedočimo, ali osim rasističkih ispada imamo zapravo i asistenciju vlade koja poslodavcama omogućava da zapravo u Hrvatskoj dovode suvremeno roblje i da ih tretiraju te radnike kao suvremene robove. Zato tražimo da se u Zakon o strancima vrate kvote koje definiraju da se strana radna snaga uvozi u deficitarnim zanimanjima. Evidentno je da ovdje nije riječ o deficitarnim zanimanjima, da se treba, znači, omogućiti hrvatskim radnicima da rade, ali je stvar u tome da je uvoz strane radne snage isključivo potaknut time da digitalne platforme žele sniziti cijenu rada. I naravno da ih ne zanima nikakva multikulturalnost, nego isključivo vlastita korist. Zato tražimo od vlade da stane, znači, i uz domaće radnike, ali i uz strane radnike, i da ih zaštiti na sve moguće načine, a prije svega inspekcijom rada, koju je famozna država počela, da tako kažemo, sprovoditi, ali na potpuno pogrešan način, pod pritiskom javnosti. Pa ste imali ovih dana dojave dostavljača koji svi mahom doživljavaju masovne pritiske od inspekcije rada i od sanitarne inspekcije, znači gdje se zapravo radnike maltretira umjesto da se ide kod agregatora i da se provjerava da li radnik ima ugovor o radu, kako izgleda taj ugovor o radu, da li je radnik zaposlen na crno, što svi znamo da je slučaj, znači radnici su zaposleni nominalno samo na 2 sata, država se krade, ne uplaćuju se doprinosi, a istovremeno radnici, znači, dobivaju na ruke novce, čime se zapravo radi u sivoj zoni. I svi to znamo, i sad Andrija Mikulić, glavni inspektor naš, šalje, evo, Andrija šalje svoje inspektore na teren, ali kako? Na način da oni zapravo zaustavljaju radnike, maltretiraju ih, uzimaju im osobne iskaznice, traže od njih da im daju sanitarnu knjižicu, higijenski minimum koji radnici nemaju. Na sve moguće načine se maltretira radnike, ali nismo vidjeli da smo dobili neku crnu listu agregatora. Pri tome svi znaju da je jedan cijeli popis tih agregatora sasvim nekorektan prema radnicima, kao što je Ikasan, kojeg smo više puta spominjali, koji radnicima ne isplaćuje plaće, gdje digitalne platforme peru ruke i uopće kažu nemamo veze s tim, mi tu ne možemo ništa učiniti, dovode strane radnike u nevjerovatno lošim radnim uvjetima, ostavljaju ih na ulici. Znači, radnik koji, to sam više puta spomenula, koji je pao sa motora je dobio otkaz istog trena zato što je pao s motora. U kontaktu sam i s radnikom koji je doživio ovaj rasistički napad neki dan, gdje je taj radnik također u vrlo neugodnim radnim uvjetima ovdje doveden i traži novi posao jer ne želi raditi tamo gdje je radio. Znači, svi znamo za agregatore koji praktički rade sa radnicima u robovlasničkim uvjetima. Nama Andrija, naš glavni inspektor, šalje inspektorat da maltretira praktički radnike. Evo, to bi bilo ukratko to. Mi imamo paket, znači izmjena i dopuna zakona, koji molimo da vlada pročita i da, ako stvarno nisu sposobni, da ne kažem opet, da ne ponovim, da ne znam šta je gore, da li su ili gore da su glupi ili da su potkupljeni, dajemo im gotova rješenja koja će automatski, znači već na idućoj sjednici vlade, mogu pomoći radnicima, dovesti radnike u bolji položaj. Domagoj vam može ispričati
Znači o tome šta je jučer bilo na tom sastanku, kako je izgledala ta smiješna aplikacija koju su na dva slajda pokazivali radnicima. Stvarno sramota da se hrvatska vlada na ovaj način odnosi prema radnicima, a praktički gotovo svi skandali koje imamo u zadnje vrijeme, pa i ovaj, dakle o roditeljima sa djecom s posebnim potrebama i djecom koji se nalaze u situaciji da kada im dijete znači premine, moraju ići na tržište rada, sve su to zapravo radničke priče, sve je to zapravo način na koji vam naša vlada se odnosi prema svojoj društvenoj radnoj većini, odnosno radnicima. Znači, ono što nam je rekla zastupnica Lukačić, ljudima valjda pomože to da rade kad im je najteže, ali njoj i drugim zastupnicima privilegije, a radnicima nek si pomognu radom. E pa trebamo na to odgovoriti da nećemo sebi pomagati radom, nego ćemo sebi pomagati organiziranjem i sindikalnim i radničkim u kojem ćemo tražiti bolje radne uvjete. Zato evo pozivam i Domagoja možda da ako hoćete ga mu postaviti koje pitanje, radnici su se sindikalno organizirali u novom sindikatu i kreću prema platformama, traže znači mogućnost kolektivnog pregovaranja, što smo ovdje unijeli također u Zakon o radu, traže ukidanje agregatora i sve druge zakone, sve druge zahtjeve koje smo izlistali, koje imate na stranici same inicijative, pa ja ne bih ovdje dužila. Evo doma.